I pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli u naš novi video. Danas igramo Euro sa Hrvatskom, ali ovo je nova generacija na Euru, mislim nova generacija Hrvatske. Napravio sam što bolje moguću novu generaciju Hrvatske. Osim Kovačića, to ćemo sad zamijeniti sa Pašalićem. I sad ću ja vidjeti ko je mlađi. Budimir ili Kovačić, vidit ćemo. Evo ga, vidio sam ko je tu je. Pašalić ima nekih 29 godina. Budimir je u rezervama, on ni neće igrati Euro. On ima 32 godine, Budimir vida prestar. Vlašić tu negdje, on ima tu, ne znam koliko ima Vlašić godina, ali po meni je ovo iduća mlada generacija Hrvatske. On Gvardiol definitivno, Šutalo isto također. Livaković, čak i Livaković jako mlad, tako da ajde Ivušić, i njega smo kao stavili. Pašalić, Marko, definitivno. Pijaca isto također, Kovačić je mlad, tako da evo, mi možemo započeti ovo Euro. Prvo kolo protiv Slovenije. Ne znam jeste li vidjeli, ali ispao sam iz takozvanog Eura. Sa ovom normalnom Hrvatskom, ne mladom generacijom Hrvatske, nego ovako običnom Hrvatskom. Mislim i ova obična Hrvatska, samo što su tu mladi igrači, evo ga Stanišić i ovaj buduća generacija Hrvatske, tako da evo ga lopta stiže prema Kovačiću. Kovačić, jeste li vidjeli vi ovo? Kakav šut Kovačića, fantastičan udarac Kovačića. Sučić ovdje nije mogao u loptu zadržati. Livaković malo više izašao. Lovro Majer, oduzeta mu je lopta. Josip Stanišić, mislim nije Hrvatska mlada generacija previše mlada, ali je onako mlada dosta. Pijaca nije uspio zadržati tu loptu. Bravo za Sloveniju, ovdje Janža. Biol, oduzeta lopta. Ivanušec prema Pijaci, Pijaca prema Lovri Majeru. Lovro Majer, skoro pa nikog nema ni na sredini. Ivanušec, Kovačić, no. Lopta
Na kraju krajeva je kraj prvog poluvremena 2 minute sudačke nadoknade je bilo. Ubacit ćemo Pongrečića umjesto Šutava kada bude idući prekid igre. Tako da vidit ćemo što će se desiti. Ivanušec. Sjajna lopta prema Marku Pjaci, prema sredini, no Marko Pjaca ništa, evo ga, Šutalo izašao, ušao je Pongrečić. Znam da nas je u real life-u dosta koštao Pongrečić, no on je jedna mlada nada u hrvatskoj reprezentaciji za iduće svjetsko, definitivno. Ivanušec, ovdje lopta stiže prema Baturini koji sjajno zabija gol. Marko Pjaca definitivno izlazi, umjesto njega Pašalić. Marko ulazi. Da vidimo Baturina, sjajan pogodak. Vidi se da mu je teško ovdje zabijati sad u hrvatskoj reprezentaciji. No tako je kako je, Marko Pjaca prema Majeru. Dolazi lopta u sredinu prema Baturini, no ovo je odbijeno. Pjaca izlazi, ulazi Pašalić, ništa se ovdje ne događa, previše tijesna situacija. Ne, trebala je ići lopta Ivanušecu, no nije stigla. Lopta stiže prema Livakoviću, ovo bi bio autogol, da. Ali dobro offside, pa je Livaković i pustio to i pretjerano da bude. U golu nije htio riskirati valjda. Šta li, ne znam ja, ta nije, ma nemam pojma. Pašalić prema Majeru, Majer protiv Janže. Ovdje je Pašalić, Marko, no nije ništa uspio i ovdje je prekršaj i ovdje će biti još 2 minute sudačke nadoknade i kraj utakmice između Slovenije i Hrvatske. Odlično, mlada generacija Hrvatske odlično odigrala ovu utakmicu protiv Slovenaca i nekako jako dobro. Sad protiv Slovačke igramo. U Srbiji su kiksali. Jako iduću kiksavo, to ima Šureta, grupa C, grupa zanimljiva, Francuska, Španjolska, Belgija, Švicarska, Škotska, zanimljiva isto grupa, a grupa smrti, ne znam. Lagano, grupa za Engleze. Ne znam, sve grupe su onako jednostavne i nisu uopće teške. Danska zadnja, boga. Danci nemaju tu ništa ni raditi pretjerano. Tako da ljudi, to je to od ovog videa. Tako da vidimo se u idućem videu, čao.